Šta su to portali i šta su to druge dimenzije i možemo li se kretati obostrano? Pokušat ću pojasniti u ovome videu. Mnogi znanstvenici godinama se trude da dokažu postojanje drugih svjetova, odnosno dimenzija. Neki to dokazuju teorijama, drugi istraživanjima uz pomoć tehnologija, a treći istražuju religije, mitove i legende, no bilo kako bilo, imamo pomake u tom polju. O ovoj materiji već sam ponešto govorio u prethodnim videima, a sada ću se dotaknuti jednog novog segmenta tog područja. Bliži se dan svih svetih koji negdje u svijetu nazivaju i dan mrtvih. Taj dan se obilježava 1. novembra svake godine, a prethodi mu noć vještica ili u zapadnoj civilizaciji Halloween. Taj dan su obilježavali Irci prije dolaska kršćanstva i vjerovali su da tada duše umrlih, ali i druga bića iz svijeta umrlih, mogu posjetiti naš svijet i u njemu se kretati tokom te noći. Danas naravno to je sve komercijalizirano i na tome se izuzetno dobro zarađuje, ali nas ne zanima taj dio priče. Nas zanima portal koji omogućuje miješanje dimenzija. Malo da ponovim što sam prije već govorio o prostornim dimenzijama. Mi percipiramo tri dimenzije i to tačku, ravan i dimenziju u kojoj mi živimo. Ovo je ukratko i nepotpuna definicija, ali nama treba samo dio radi lakšeg razumijevanja onoga što želim reći. Četvrta dimenzija je dimenzija koju mi ne možemo percipirati iz ove tačke gledišta. Možemo teoretski na više načina, ali praktički trebamo pomagala i dobro poznavanje materije, putovanja u dimenzije, ali i poznavanje fizike i moramo znati gdje, kako i kada možemo otvoriti ili jednostavno ući u neki portal. Ta dimenzija je svijet duša ili kako neki popularno kažu, svijet mrtvih. Idemo malo sa znanstvenim vijestima da pokrijepimo ovu priču. NASA je u saradnji sa drugim svjetskim znanstvenicima otkrila da se iznad zemljene atmosfere postoje portali za koje pretpostavljaju da su slične nekim crvotočinama i da se njima koriste neke izvanzemaljske civilizacije. Glavni problem je taj što ne postoji matematički, logični slijed pojavljivanja u vremenu i prostoru, tako da pokušavaju promatrati sa raznim satelitima i loviti ih doslovno na sreću. To ih izluđuje jer ne znaju da li netko svjesno upravlja tim portalima ili je to prirodni fenomen koji netko koristi, a taj netko, pogodili ste, može upravljati tim portalima. Znanstvenici žele znati zašto se pojavljuju, iako na osnovu do sada prikupljenih podataka znaju da je povezano sa putovanjem kroz vrijeme i prostor, no ipak to ih privlači, jer ako savladate putovanje kroz vrijeme i prostor, možete zamisliti kako se to može koristiti. Za sada ipak, ako je vjerovati znanstvenicima, nisu uspjeli otkriti kako otkriti mjesto pojave portala, ali i ono najvažnije, gdje bi ih to dovelo. Na planeti Zemlji dosta puta se iznenada pojavljuju vremensko-prostorni poremećaj i to je evidentirano u raznim dokumentima. Imate toga na internetu jako puno. Prije nekih desetak godina jedna ruska doktorica znanosti istraživala je otvaranje tih portala u Rusiji i napisala je sljedeće.
portali se otvaraju sve češće i na sve više lokacija. Ljudi snimaju i svjedoče kako iz tih portala izlaze razna bića koja su poprilično dezorijentirana. Kada se pojave, stječe se dojam kao da su se tu pojavili sasvim slučajno. Po čitavom svijetu ima sličnih svjedočanstava, ali se sve brzo zataška iz sigurnosnih razloga. Montauk je primjer dobrog zakašnjenja jer ljudi su svjedočili da su se tamo doista otvarali portali vremena i prostora i da je izašlo nekakvo opasno stvorenje koje im je čak i pobjeglo i imali su problema sa njim. Naravno, poslije su snimali film o tome i sve proglasili fikciju. Isto je sa Nikolom Teslom i njegovim eksperimentom. Filadelfijski eksperiment je navodno tajni eksperiment američke ratne mornarice koji je proveden 28. listopada 1943. godine na dokovima brodogradilišta u Filadelfiji koji je krenuo pogrešnim tokom. Sam takozvani događaj poznat je pod kodnim imenom Projekt Rainbow. Kada su uključili uređaj koji je navodno trebao samo prikriti brod, on je nestao i pojavio se u drugoj luci u Americi, ali je posada stradala većim dijelom jer je ostala zaglavljena u dijelovima broda kao da je salivena živa u metal. Projekt je zataškan, ali mnogi imaju dokaze o tome. Idemo sada na našu temu. Postoje mnoge dimenzije, ali mi jednostavno nemamo riječnik kojim bi opisali kako one izgledaju i ne možemo ih čak ni usporediti sa našim percepcijama dimenzija u kojima živimo. Kada nemate riječnik i pojmovnik, niti matematiku sa kojom bi nešto opisali, nastaju mnogi nesporazumi. Idemo pokušati otkriti mogu li ljudi putovati u druge dimenzije svjesno i namjerno kada poželi. Mogu samo rijetki. Ti ljudi imaju potrebno znanje, a neki koriste i nama nepoznatu tehnologiju. Mi možemo slučajno upasti u neki vremenski procjep, ali da li ćemo se uspjeti vratiti, to je teško pitanje. Primjer je Bermudski trokut, jedna visoravan u Africi koja je označena i na karti i znaju nestajati ljudi i rijetko koji se vrate. Imate negdje na YouTube-u pa potražite video. Mi ljudi imamo u upotrebi dvije DNK spirale, a 10 znanstvenici zovu junk DNA, odnosno smeće. Kako bi Lady Gaga rekla u svojoj pjesmi, rođena sam ovakva jer Bog ne radi greške. Da, sve postoji sa namjerom. Znanstvenici tvrde da su otkrili kako se kod nekih ljudi počeo aktivirati i treći niz DNK, ali nitko zvanično ne želi potvrditi. Pretpostavlja se da se prilikom aktivacije preostalih DNK spirala postajemo ono što smo i bili u samom postanku, postajemo svemoguća bića, besmrtna, koja mogu putovati kroz vrijeme i prostor i bez ikakvih pomagala. Kako će to moći biti moguće? Idemo malo da se prisjetimo. Sve je frekvencija, sve je energija. Kada sam bio tinejdžer, jako me zanimala sva vrsta tehnike i elektronike, pa sam tako uzeo mali tranzistor, upalio ga i našao neku stanicu. Zatim sam upalio veliki radio i našao drugu stanicu. Tada bi približio mali tranzistor velkom i on bi počeo prenositi stanicu velkog radija.
Tako je i sa pokusom dvije kugle različitih masa. Moraju biti neovisne jedna od druge, na drugim postoljima, i tada zaljuljate veliku kuglu i promatrajte. Mala kugla će se početi gibati, kao i velika, zbog njene sile, mini gravitacije. Što želim reći? Na nas djeluju jača polja gravitacije i frekvencija koja nas mijenjaju ili slučajno ili što je češće namjerno od strane drugih izvanzemaljskih civilizacija. Kao što sam jednom već govorio, ruski znanstvenici su otkrili da DNK doslovno ne radi sam od sebe ništa, nego jedan energetski oblak iznad nje koji joj šalje informacije u vidu naređenja šta mora napraviti. Išli su znanstvenici korak dalje i stavili su zametke paralelno oplođene u jednake uvjete za rast ploda, ali su jedan zametak odvojili svojevrsnim Faradejevim kavezima kako ne bi mogli primati bilo kakav radio signal. Zametak koji je bio izoliran nije se razvio u pravilnu formu, nego je postao degeneričan, a drugi se razvio normalno. Ponavljali su postupak i vrsta degeneracije svaki put bi bila drugačija. Dakle, radilo se o kemijsko-biološkoj reakciji bez ikakvog smisla. Dakle, kada sazriju uvjeti na planeti, naša tijela bit će izmijenjena u savršenija i prikladnija tijela koja će moći putovati kroz vrijeme i prostor, jer to se može. Vratimo se na početak priče. Noć vještica i nije baš vrijeme kada se otvara neki portal, jer kalendari su netačni, a i naša planeta putuje kroz vrijeme i prostor, pa se to ne bi moglo tačno odrediti kada ili gdje se otvara portal. Zbog uzdizanja frekvencije naše planete, ali i susjednih planeta, sve je više otvorenih portala i to će biti sve češće tako. Naravno, mijenjamo se i mi paralelno, zato to teško primijetimo. Dovoljno je da pratite Schumannovu rezonancu i vidjet ćete da više nije između 6 i 8 Hz, nego puno više. Dakle, svijet nije onakav kakvog su vam ga prikazali i to morate shvatiti. Shvatite i to da znanje čuvaju za sebe, jer znanje je moć, a vas drže u neznanju i strahu, jer tako uspijevaju da vas drže pod svojom kontrolom. Da je tomu tako, sjetite se šta su radili Giordano Bruno, Nikoli Koperniku, Galileu Galileju, Nikoli Tesli i sve će vam biti jasnije. I za sam kraj, vi putujete na različite načine i na razna mjesta kada vaša duša u stanju sna ili neke druge traume izađe iz tijela, jer vaša duša je bit, tijelo je samo vozilo u ovoj dimenziji. Hvala na pažnji, do idućeg videa, veliki pozdrav!